I u nastavku emisije govorimo o jednoj zanimljivoj temi. Riječ je o projektu Naše putovanje počinje, a u organizaciji sfere DOO Mostar u suradnji s poliklinikama iz Mostara, Sarajeva i Banja Luke. Sa mnom u studiju su Elvira Drežnjak, glasnogovornica tvrtke sfera DOO Mostar. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan i hvala vam na pozivu. I Dejan Tirić, ginekolog. Dobar dan i vama. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, krenut ćemo od početka, od samog projekta Naše putovanje počinje. O kakvom projektu je zapravo riječ, namijenjen je trudnicama? Evo, kažite nam nekoliko riječi. Da, dakle, projekat Naše putovanje počinje je edukativni projekat za trudnice. Nekako u saradnji sa poliklinikama iz, kao što ste kazali, Mostara, Sarajeva i Banja Luke. Inače, kompanija Sfera Mostar izdaje jedini stručni časopis za uspješan odgoj djece u Bosni i Hercegovini i on se zove Roditelj. To je časopis koji nudi sve potrebne informacije i savjete za odgoj djeteta i koji se distribuira na području cijele Bosne i Hercegovine u klinike, poliklinike, zdravstvene ustanove i slično. Tako da zaista dugi niz godina časopis postoji na tržištu Bosne i Hercegovine i sarađujemo sa brojnim stručnjacima, predavačima, doktorima, majkama, poliklinikama i slično. I shodno nekako to uspješnoj saradnji nastala je i ideja za realizacijom jednog ovakvog projekta. Dakle, prvo druženje bit će 12.10. u Mostaru u novoj zgradi poliklinike Vitalis. Nakon toga ide druženje u Sarajevu, poliklinika Sunce Agram i nakon toga Banja Luka, poliklinika Mediko S. Dakle, ovaj projekat će biti održavan godinu dana. Dakle, svaki mjesec će biti određeni grad. Znači, ide kvartalno po gradovima. Jedan mjesec ide Mostar, zatim Sarajevo, zatim Banja Luka i onda sve tako redom godinu dana. Nakon toga vidjet ćemo kakav će biti odaziv, kakav će biti zapravo reakcije na cjelokupnu realizaciju, cjelokupni projekat i svakako, ukoliko se pokaže pozitivnim, da ćemo tu saradnju i nastaviti. Ono što bih još voljela istaći jeste da samo druženje u poliklinici Vitalis počinje u 18 sati, dakle 12.10. i to će biti mjesto druženja, mjesto savjeta, mjesto edukacije i sl. Dakle, sve trudnice koje dođu na samo druženje dobit će određene poklon pakete naših sponzora i partnera, časopis Roditelj naravno i poliklinika Vitalis za svaku trudnicu koja dođe i koja bude dio samog projekta, osigurala je poklon bon 50% popusta za pregled. Tako da će to biti jedno edukativno druženje koje će, vjerujem, biti od koristi svim trudnicama. Da, evo, vjerujem da hoće. Evo, kako je došlo do suradnje upravo s poliklinikom Vitalis? Mi sa poliklinikom Vitalis zaista već duže vrijeme sarađujemo upravo kroz ovaj časopis Roditelj. Dakle, sve tekstove, stručne tekstove, određene savjete, intervjue i sl. Za taj časopis radimo sa doktorima i stručnjacima s područja cijele Bosne i Hercegovine. Tako da i sa doktorima iz poliklinike Vitalis imamo odličnu saradnju gdje njihovi doktori pišu za naš časopis. Kroz te, naravno, tekstove edukuju, savjetuju i slično, znači naše čitateljke, odnosno majke. Tako da nekako kroz tu dugogodišnju uspješnu saradnju odlučili smo se upravo za Polikliniku Vitalis i iz razloga što je to jedna od najmodernijih zdravstvenih ustanova na području regije koja zaista svojim pacijentima nudi najmodernije dijagnostičke preglede i pretrage. Tako je, doktore Tirić, vi također sudjelujete na ovom projektu. Evo, kažite mi o čemu ćete vi govoriti svim nazočnim. Moje predavanje će biti na temu trudnoća po tjednima, gdje bi trebalo trudnicama približiti same događaje po tjednima trudnoće, dakle simptome koje će osjećati u određenim tjednima, što je to normalno, a što nije, što će to tražiti ginekolog od trudnice da uradi u kojem tjednu trudnoće. Također ćemo se osvrnuti malo na prehranu trudnica i ta trudnice će također dobiti savjete određene šta raditi u kojim tjednima trudnoće. Da, zaista vjerujem da će čuti brojne korisne savjete. Vi inače sudjelujete na predavanjima. Evo, kakva je zainteresiranost trudnica na našim prostorima? Koja pitanja vam najčešće postavljaju? Pa
Ovako, kad se trudnice su specifična populacija, naravno, one se uvijek odazovu na ovakva predavanja, uvijek ih zanima nešto više, uvijek su na internetu, traže nove podatke. Kroz ova predavanja uglavnom dobiju kvalitetne informacije koje mogu iskoristiti u svojoj trudnoći da smanje sebi sami stres, a i također da poboljšaju kvalitetu same trudnoće. Dobit će, znači, informacije, dobiju šta mogu raditi tijekom trudnoće, šta ne mogu. Tako, jer tu dosta postoji zabluda da je trudnoća neko bolesno stanje. Zapravo nije trudnoća, je sasvim jedno normalno i fiziološko stanje gdje trudnica može gotovo raditi sve stvari kao i kad nije trudna. Uglavnom, odaziv bude dobar i budu zadovoljni s tim predavanjem. Da, vjerujem da će tako biti i ovaj put. Elvira je spomenula kako su upravo izabrali Polikliniku Vitalis jer je jedna od najmodernijih na ovim prostorima. Odnedavno je i u novim prostorijama. Pa kakve usluge nudite trudnice? Evo što se tiče trudnica u Poliklinici Vitalis. Da, obim posla u Poliklinici Vitalis, odnosno zdravstvenih usluga koje može pružiti Poliklinika Vitalis, su dosta opširne. Što se tiče samo ovog ginekološkog dijela, i dijela što se tiče trudnica samih, u Poliklinici Vitalis možemo napraviti sve preglede, znači što se tiče trudnoće, što neinvazivne, što invazivne. Radi se na modernim ultrazvučnim aparatima, moguće napraviti sve cervikalne briseve, papa testove, također svo laboratorijsko ispitivanje koje je potrebno tijekom trudnoće napraviti u nekoliko navrata da vidimo stanje organizma u trudnice, i tako dalje. Znači, doslovno se može dosta toga napraviti sad u ovim novim zgradama. Da. Elvira, tko sve surađuje na ovom projektu? Tko je potpomogao projekt? Dakle, imamo zaista veliki broj kompanija koje će biti učesnici samog projekta. Sami sponzori edukativnog druženja su Pampers, zatim Gene Planet sa brendom Nifty, Bijasko sa brendom Curaprox, zatim Euromand sa brendom Aptamil, zatim Atwin sa brendom Child Life, Evo Pharma sa proizvodima Biogaja, Berlin Chemie sa brendovima Anaftin Baby, Espumisan i Lioton. Pored, naravno, sponzora, tu su i naši partneri Medimpex sa Muller s brendom i Relax Maternity, zatim Sarajevski kiseljak sa brendom MG Mivela, Džajić Komerc sa proizvodima Hamanek, Nektar sa brendom Frutek i Pharma S. Dakle, to su kompanije koje će imati svoj izložbeni prostor na samom druženju. Dakle, pored doktora Tirića, s nama će biti i pedijatar Teo Tomić i medicinska sestra Marija Drljević. Dakle, oni će imati taj prostor, odnosno dio edukativnog karaktera gdje će svojim prezentacijama, svojim predavanjima i savjetima educirati trudnice, dok će naši sponzori i partneri dijeliti određene poklon pakete, poklon vrećice i slično. I naravno, tu će biti njihov izložbeni prostor da svaka trudnica može direktno da vidi koja kompanija nudi određeni proizvod, njegove kvalitete, prednosti i slično. Tako da je to nekako mogućnost direktne komunikacije sa samim ponuđačima, proizvođačima i slično, čisto evo da trudnica se sama uvjeri u kvalitet određenog proizvoda. Da, zaista je zanimljivo sve što će se moći vidjeti i čuti. Za kraj nam kažete na koji način sve zainteresirane trudnice mogu sudjelovati, moraju li se prijaviti ili jednostavno doći u određeno vrijeme u Polikliniku Vitalis? Dakle, mi smo prije nekog vremena radili sponzorisane objave na našim službenim stranicama kako bi pozvali sve zainteresovane trudnice da se prijave i da dođu na samo druženje. Naša očekivanja su zaista premašena. Odaziv trudnica je jako veliki. Zaista imamo veliki broj trudnica koje su se prijavile za samo druženje. No, bez obzira i za one trudnice koje se nisu prijavile, svakako su vrata otvorena i svi su dobro došli. Nova zgrada Poliklinike Vitalis, 12.10, oko 18 sati, tako da zaista svi su dobro došli. Evo vama hvala na dolasku i evo vjerujem da će to biti jedan uspješan projekt. Hvala i vama na pozivu i hvala vam ovim putem što ste medijski sponzori našeg edukativnog druženja i evo zaista svih nekako projekata koje kompanija Sfera radi. Hvala vama još jedan put na dolasku.